Evo, nakon pauze vraćamo se. Gospodin Grčević se javio za riječ, pa... Evo, ajmo mi dalje da mi budemo. Mi nismo prešli još na prvu točicu dnevnog reda, drugu, a tri sata je skoro. A evo, tako. Ajmo ću ja. Treba zaraditi plaću. Treba zaraditi plaću, pa. Može. Znači, gospodine Grčević, nemate... Hvala. Okay. Još netko? Nitko, hvala. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda, prihvaćanje izvoda i zapisnika sa 12. sjednice Gradskog vijeća grada Otočca. Izvod imate u materijalima, ali ima tko primjedbu. Samo da se malo pazi na pisanje, ne znam da vi pišete, ali ne. Negdje vam izostave slovo, pa ne možeš shvatiti rečenicu, šta znači. Dobro, Juško, pa nemojte. Ne, dobro, ništa nije to, samo kažem da desi sam nije. Teško nas je popratiti. Ma, dobro, znam. Hvala, gospod Žanić. Na komentaru još netko nema. Nitko, tko je za izvod i zapisnika sa 11. sjednice? Suzdržanih nema, protiv nema. Konstatiram da je izvod prihvaćen sa 12 glasova. Prelazimo na treću točku, razmatranje polugodišnjeg izvješća o izvršenju proračuna grada Otočca za 2023. godinu. Materijale ste dobili 29. rujna i molim gradonačelnika ako ima šta za dodati. Dodati da izvršenje u apsolutnim brojkama što se tiče prihodovne i rashodovne strane veće, ali u postotku je to uvijek na nekoj razini uobičajenih izvršenja. Ali podrobnije će izvijestiti pročelnik. Uglavnom u apsolutnim brojkama, u eurima, više se prihoduje i više se rashoduje. Ali u postocima je to prilike za razliku 2022. godine. Znači, ali pročelnika se to ima što dodati. A mogu ja, ali do 15 minuta bi trebalo. Hvala, ja hoću ili nećemo ništa, pa to se ne pita. Ali ako treba, znači ne mogu to reći u dvije minuta. Znači, izvršenje proračuna za polugodišnje, zakon o proračunu i provedbu polugodišnjeg izvještavanja izvršenja proračuna propisana je obaveza sastavljanja polugodišnjeg i godišnjeg izvještaja izvršenja proračuna. Temeljem odredbi članka 76 zakona o proračunu i pravilnika o polugodišnjem i godišnjem izvještavanju izvršenja proračuna utvrđeno je da polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna sadrži. To je znači zakonska obaveza. Opći dio koji se sastoji od računa prihoda i rashoda, računa financiranja, posebni dio izvještaja o zaduženju, izvještaja o korištenju proračunske zalihe, izvještaja o danim jamstvima, plaćanim po postojećim jamstvima, obrazloženje ostvarenja prihoda i primitaka za izvršenje rashoda i izdataka, stanje nenaplaćenih potraživanja, stanje novčanih sredstava na računima proračuna i proračunskih korisnika, stanje nepodmirenih dospjelih obaveza i stanje potencijalnih obaveza po osnovi sudskih postupaka. Mi znamo da je proračun grada Otočca za 2023. godinu veoma težan i iznosi 15.037.924 €. Tom prilikom je donešena i odluka izvršavanja proračuna grada Otočca za 2023. godinu. Znači, to je sve doneseno na 9. sjednici Gradskog vijeća grada Otočca, održana 21.12.2022. godine. U odluci o financiranju redovnih i budućih rashoda i izdataka grada Otočca sudjeluje i 4 proračunska korisnika. To su dječji vrtić, Cicigon, Gaško pučko otvoreno učilište, Centar za pomoć u kući i javna ustanova Narodna knjižnica. U izvještajnom razdoblju do 31.6.2023. izvršeni su prihodi i primici u iznosu od 4.206.558
4,64 eura, od čega su 4,34 tisuće prihodi proračuna, te 182,156 eura prihodi proračunskih korisnika. U istom razdoblju ostvareni su rashodi i izdaci u iznosu 3,206,617,18 eura. S ostvarenim viškom prihoda i primitaka, znači u prvih 6 mjeseci, od 999.941 eura. Zbog prenesenog manjka iz prethodnog razdoblja u iznosu od 1.001.000, te viška u ovih 6 mjeseci, utvrđen je ukupni manjak na dan 30.6. u iznosu od 1.463,10 eura. Vi se sjećate da ovaj preneseni manjak iz prethodne godine je praktički bio što su radovi na modernizaciji javne rasvjete završeni u 2022. godini, knjiženi su kao obaveza grada Otočca, a kredit je realiziran tek u veljači 2023. godine, to je upravo taj razlog od 1.001.000 kuna. Tako da se ne bi mislilo da je razlika ova veća. U posebnom dijelu proračuna izvještaja o izvršenju proračuna u skladu s pravilnikom, rashodi i izdaci prikazuju se detaljnije, te se sastavlja izvještaj po organizacijskoj klasifikaciji, po programskoj klasifikaciji, uz naznaku izvora financiranja i ekonomskoj klasifikaciji. Izvještaju o zaduživanju, znači u računu zaduživanja financiranja za 23. godinu, grad Otočac ima jedno kreditno zaduženje, i to prema HABOR-u za energetsku modernizaciju aglomeracije koja je realizirana u 22. godini, no sredstva kredita su dobivena 10.2. 23. godine. Plan otplate kredita je kvartalni tok kroz 10 godina uz kamatnu stopu od 0,1% godišnje, do 36. godine uplaćena je jedna rata i to glavnica u iznosu od 31.000 eura i kamata od 480 eura. Izvještaj o korištenju proračunske zalihe, znači to je četvrti dio ovoga izvršenja. Članku 65 zakona o proračunu propisano je da o proračunu utvrđuje sredstva za proračunsku zalihu, sredstva proračunske zalihe je najviše do 0,50% proračunskih prihoda. Člankom 21 odluka o izvršavanju proračuna za 23. godinu utvrđena su sredstva proračunske zalihe u iznosu 20.000 eura. Znate da sredstva proračunske zalihe raspolaže gradonačelnik, o čemu podnosi izvještaj gradskog vijeća. Izvještaj o izdanim jamstvima i plaćanja po protestiranim jamstvima grad Otočac u razdoblju od 1.1.23. do 36.93. nije dao jamstva ni svojim trgovačkim društvima, niti ustanovama koje su financirane iz proračuna grada Otočca. Prihodi prema ekonomskoj klasifikaciji, prihodi poslovanja razred 6 iznose 2.936.000 eura ili 22%, to ću naglasiti jer po ovome sve tu podobno, 22% u odnosu na godišnji plan, to je veći za 23,70% u odnosu na izvještaj prethodne godine. Tu imamo i tabelu broj 1, znači planirani i ostvareni prihodi po skupinama za obračunsko razdoblje sljedećeg lipnja 2023. godine. Ukupni planirani prihodi su 13.302.706 eura, ostvareni su sa 2.953.857,48 eura, što iznosi 22% od planiranih prihoda za 23. godinu. I ako se pribroje primici od kredita u ovoj godini, to iznosi da je realizacija proračuna nekih 27%. Znači, puno smo uspješni u prvih 6 mjeseci ove godine nego do sada. A znamo da su u prvom dijelu godine uvijek manji prihodi nego u drugom dijelu. Ovdje bi morao napomenuti zašto se to dogodilo. Pomoć je izuzetstvo i u subjekat unutar općih proračuna u prvih 6 mjeseci ostvareni sa
planirani su na razini godine u iznosu od 6 miliona 190 tisuća. Vi znate da su to praktički sredstva koje su planirano na europske fondove na prijavu na natječaje. U prvoj godini, znači nije bilo u prvom dijelu godine, prvih 6 mjeseci, nije bilo natječaja, zato su ti prihodi na 803 tisuće. Već sad, znači mi govorimo do 30. lipnja, već sada mi imamo odluku o financiranju vrtića na 2 nešto miliona, imamo ove za polupodzemne spremnike, znači ogromna sredstva, tako da bi bio taj postupak još i veći. Imamo jednu zanimljivu strukturu ostvarenja prihoda po skupinama za obračunsko razdoblje 2023. gdje se vidi da su u ukupno, znači 2.953.857, sad govorimo o prihodima bez primitaka, bez kredita, prihodi od poreza 1.302.144% ostvarenih prihoda prvih 6 mjeseci. Dali su, znači u toj tabeli svi prihodi pojedinačno koji su i u proračunu prikazani. Ponovo govorim kazne, uprave, mjere i ostali prihodi. Svi ovi značajni i veći prihodi su ostvareni u dobrom postotku, osim ovih manjih prihoda koji su praktički ostvareni sa 0,00 prihode prodaje neproizvodne druge tržne imovine do 0,58 od proizvedene dugotrajne imovine. Rashodi prema ekonomskoj klasifikaciji su ostvareni u iznosu 2.573.000 eura ili 36,71%. Rashodi za nabavu neprinacijske imovine ostvareni su iznosu 601.000 eura odnosno na godišnji plan, a veće su znači za od prošle godine za i ja malo sam se začudio ovom kako izgleda za 1184,43%. To je znači zemljište u Sinj, polina zemljišta Sinac, Vrtić, to je sve radljeno znači u projektu dokumentacije i to. Šta je ovdje još zanimljivo? Zanimljiva je tabela usporedba, znači prihodi po skupinama, obračunsko razdoblje sljedećeg lipnja 22. i 23. Imamo ove osnovne naše prihode 2 miliona i 400 ostvarenih u 2022. do 2 953 857 ostvarena u 23. znači prvih 6 mjeseci u istom razdoblju, što je za nekih 500 tisuća eura više u odnosu na prethodnu godinu. Sad dolazimo i do rashoda. Znači, imamo tabelu broj 5 gdje su prikladani rashodi u 2023. godini. Znači, dolazi do određenih povećanja, to ćemo vidjeti usporedni tabeli, u rashodima za zaposlene, materijalne rashodima. Znači, i tako povećani rashodi i sa radovima sa svim su manji od prihoda, znači za onih 999 tisuća eura u prvih 6 mjeseci ove godine. Ovdje ćete vjerojatno uočiti odmah u tabelu broj 6 da je razlika u rashodima za zaposlene. U 22. je 620 tisuća eura, u 23. 827 tisuća eura. Zbog čega je to? Znači, svi znamo da je krajem godine predsjednik vlade, odnosno vlade Republike Hrvatske, povećala koeficijente, povećala materijalna primanja radnika, znači božićnicu, regres, znači to je sve se reflektiralo na ovoj radnici, nije nikakva povećanja, nikakva cijenta, nikakvog povećanja, osim ovo što su sindikati isposlovali sa vladom prošle godine sa primjenom 1.1.2023. godine.
I još jedan od razloga je upravo i ovdje su i zaposleni u vrtiću i zaposleni u Hrvatskom pučkom otvorenom učilištu. Znači, sad povećanje broja zaposlenih u vrtiću i svih tako dolazi do ovog rada. Znači, u 23. godinu, u 22. godinu su ostvareni rashodi 1.832.000, a u 23. 3.185.000 eura. Prihodi i rashodi prema izvorima financiranja. Znači, tu se radi da se prihoduju temeljem zakona o proračunu, rashodi i prihodi na temelju izvora financiranja. I to možemo sad dobiti prihodi i primici su minimum 318.000 eura, izvor vlastiti prihodi su 89.560 eura, prihodi proračunski korisnika su to u stvari, onda, ali na plan su to 49% za više u odnosu na prethodnu godinu 26%. Tako su svi od ovih prihoda, znači komunalni doprinos, komunalni naknade, komunalni doprinos su veći i za 50 i nešto posto u odnosu na prethodnu godinu. Ponovo je za naglasiti ovdje da su nisu ostvareni u dovoljnom iznosu, znači ovi prihodi od europskih fondova, ministarstva i toga nešto što nije realizirano u prvi 6 mjeseci. Rashodi prema funkcijskoj klasifikaciji se dijele na opće javne usluge, to su plaće, ostvarene sve ukupno plaće i uredan rad, posljedno su 712.000 eura, javni red i sigurnost 111.000 eura, ekonomski poslovi 865.000 eura, tu su ceste i javne rasvjete, tako, ekonomski poslovi, zaštita okoliša, održavanje javnih površina 275.000 eura, usluga unapređenja stanovanja 60.000 eura, zdravstvo u iznosu 14.000 eura, to je sufinansiranje pedijatrijske ambulance, znači sufinansiranje tehničko-laboratorijsko. Rekreacije kulture, religija 112.000 eura, tu je zemljstvo školskih udruga, obrazovanje stadiona, službe, Hrvatsko pučko otvoreno učilište, javna ustanova Narodna knjižnica i donacije u kulturi, obrazovanje, dječji vrtić, prvi 6 mjeseci 451.000 eura, socijalna zaštita, znači obuhvaća rashode za centar za pomoć kući, Crveni križ, socijalnu pomoć stanovništvu, pomoći umirovljenicima, naknada za novorođeno dijete, troškovi stanovanja, postavljeni su iznosu 271.000 eura. Znači, ovaj rashod baš po ovoj funkcijskoj klasifikaciji zorno prikazuje da je ovaj proračun stvarno i planiran, a i ostvaren i da podržava i socijalnu politiku i razvojnje i izgradnju pomoćne strukture, a i praćenje svih onih djelatnosti za koje grad neće i osnova. Prema ekonomskoj klasifikaciji tu se radi o primitku kredita koji je primljen u 2023. godine, 10. veljače, u iznosu od 1.252.701.16. Kredit je na 10 godina, to sam se spravila, njom je u kamatnom stopu 0.1%. Tromjesečna rata iznosi 31.317 eura, jedna je plaćena u prvi 6 mjeseci i kamata je plaćena 480 eura. Rezultati poslovanja, znači u prvi 6 mjeseci 2023. godine su, prihodi su iznosili ukupno 4.206.558.64 eura, a rashodi su izvršeni u 3.206.617 eura, znači rekli smo da je to nekakvih 999.000 razlike od korisnika proračuna i sa prenesenim manjkom prihoda koji smo također rekli da je to dobivanje kredita, dobivanje obaveza u
prethodnoj godini iznosio -1, znači ukupni manjak u prvih 6 mjeseci proračunskih korisnika grada Točka iznosi 1463,10 eura. Sad posebni dio proračuna, znači to je i prihodi i rashodi po programima po, i aktivnostima. Tu je znači prvo je razdjel predstavničko tijelo. Gradsko vijeće je u prvih 6 mjeseci potrošilo 31.776,51 eura, to su znači iznaknade za člana gradskog vijeća, funkcioniranje političkih stranaka, provedba izbora koji se financiraju iz proračuna jedinica lokalne samouprave. Imali smo ove izbore za vijeće nacionalnih manjina u Vojvodini. Razdjel 2, izvršno tijelo gradonačelnik je utrošio za redovnu djelatnost, održavanje službenih automobila, opreme, telefona, putne troškove, redovnu djelatnost, održavanje manifestacija, proračunsku zaliku kojom raspolaže gradonačelnik u iznosu od 167.559,79 eura. To je utrošeno na aktivnostima na elektronske medije za financiranje Hrvatskog radija u iznosu od 39.000 eura, te za usluge objave blagdanskih čestitki članaka u medijima iz područja grada Točka, Ličko-senjske županije u iznosu 10.892 eura. Sufinanciranje redovne djelatnosti Doma zdravlja Točak u iznosu 12.515,87 eura, a to se odnosi na sufinanciranje kupnje CTG uređaja, kupnje radnog stola za ambulantu, te rad specijalne medicine, biokemije i laboratorijske medicine. Subvencije Gradska d.o. za namjenje tijela odvoza kućnog otpada. Vi znate da je grad Točak donio odluku da sufinancira 70% troškove odvoza komunalnog otpada na području grada Točka i tu je potrošeno 12.515,87 eura. I to je znači to sufinanciranje trgovačkom društvu za odvoz, umanjenje cijena odvoza kućnog otpada za korisnike. Sufinanciranje pedijatrijske ordinacije u iznosu 1.800 eura i isplaćujete mjesečno po 150 eura i sufinanciranje otvorena frizerskog smjera u srednjoj školi u Točku u iznosu 20.796,89 eura. Razdjel je nismo i upravni odbor. Glavno je lokalna samouprava. Tu su planirani rashodi za zaposlene, za materijal, energiju, usluge, naknade osobama izvan radnog odnosa, financijske rashode i tako dalje, u utrošeno je 619.353,47 eura. Gospodarstvo, malo i srednje poduzetništvo, rashodi su bili 191.660 eura, odnosno 40% odnosno na plan, a odnose se na subvencije poljoprivrednicima, subvenciju za umjetno osmjenjivanje krava, mikročipiranje pasa, sterilizaciju kastraciju pasa i mačaka, financiranje turističke zajednice, vatrogasne zajednice, Hrvatskog centra za autorske manifestacije Vida Rakova, Nadije Zvrc i Cilno zaštitu Komunice Pravnika Mlade. To je razdjeljeno po programa naše subvencije poljoprivrednicima u iznosu 2.957 eura, poticanje razvoja turizma, turistička zajednica financiranja sa 54.784,18, Hrvatski centar autohtone vrste riba Rakova 2.252 eura, zaštita od požara za vatrogasnu zajednicu grada Točka 108.186 eura, Gorska služba spašavanja sa 3.500 eura. Glava 403 građevinarstvo i stambeno komunalni poslovi, utrošeno je 895.404 eura. Tu je zapovećeno održavanje nerazvrstanih cesta u iznosu od 259.000 eura, odnosno na asfaltiranje po ugovoru iz 2022. prometna signalizacija, vertikalna i
horizontalno iznos od 246 eura i 3700 eura. Za horizontalno to se odnosi na ugradnju poljoprivrednih površina. Zemljska služba na području grada Sočca, znači u prvih 6 mjeseci, odnosno do 15.4. potrošeno je 151.781 eura. Javna rasveta odnosi se na održavanje javne rasvete troškova električne energije, naknada za priključenje električne energije u ukupnom iznosu od 39.581 eura. To znači da je do dosadašnjih godina bilo znatno više. Znači, sudeći po ovome, ova organizacija izgradi nove javne rasvete dala se teška u rasvodima smanjenim ostalim izgradnjom točno. Izgradnje u uređenje površine objekata javne namjene, to je dom u Išu u Lešu do Sveta, 54.000 eura, znači razvoj tri u prvih 6 mjeseci sportsko-rekreacijski centar od Sočac, to je dovršetak projektiranja ovog centra, znači u hangarima, tamo znamo da imamo 5 faza, da je podijeljeno 5 igranje toga centra u 5 faza, to je za doprojektiranje i izradu glavnog elektrotehničkog projekta za promjene u građevinske dozvole, iznos od 6.529 eura. Izgradnja prevene područne vrste u kuhinu u iznosu 28.000 eura. To se odnosi na izgradnju idejnog projekta, znači koji je sada u postupku je izrade glavnog projekta i ishodovne građevinske dozvole, za vrtić ovaj na pivo. Obnova doma u Sincu, također projektiranje, po meni je ovo četvrti, čini mi se, projekt uređenja toga doma u Sincu i meni osobno se jako sviđa, mislim da je prihvatljiv ovaj i projekat nije na galomanski i da to bi ovaj na prvom sljedećem natječaju po meni trebalo imati problem. Pivovara u Sočacu iznosu 23.000 eura, isto znate kad smo ovaj rušili starom izgradili pivovare, da je nije bilo planirano kako se to previdilo, sad nećemo ulaziti u to za projektante i to, ali su nađena dva tanka puna, gotovo jedan bio pun, jedan bio gotovo pun mazuta i prolivenog u tu tankvanu. Mi smo tada obustavili radove, našu ovlaštenu tvrtku na natječaj 3 ponude smo tražili za čišćenje toga mazuta, obustava je bila rušena sve radi zagađenja okoliša, i to smo platili 23.000 eura. Katastarske izmjere kao prozori čovjek iznosi 165.225 eura je ispostavljeno do 36.23. godine do 9 privrednih situacija. Izgradnje i održavanje vrtlačnica, to je malo samo svojenih 500 eura, sve u financiranje izgradnje i izgradnje vodovodne mreže sa 15.572.90, odnosno na ulicu Ivana Mazuranica, Josipa Bana Jelačka, Evo Luka, Nove Gore, Kneza Branimira i sve su financiranje, znači, ponovno. Prostora, uređenje i zaštita okoliša utrošeno je 287.270 eura. To je program održavanja čistoće javnih površina, parkova i nasada u iznosu od 30.000 eura. Očuvanje čvrtove okoline, uređenje okoliša od rijeku Bačku 2.800, higijenska služba, ovdje smo stavili, jer onda je negdje oko 30. Dosta je, stvarno je dosta. Odlagalište komunalnog otpada Podom su financirane nabava kompaktora, nabava komunalne opreme, odnosno nabavu polupodzemnih spremnika, znači vidjeti u komunalstvu dvorište da su istovarni spremnici, 7 kompleta je dobiveno, to će biti ugrađeno najvratnije do nove godine u ulice Bartola Kašića i ovaj Hiruje metoda i grada Zvonimirova. Znači, to je tamo i grada gdje imao više. I u izvješću gradonačelnika zašto ne voli moje cifre, jer kod vas je ovdje u izvješću, ali su sve izvješće koji su ovdje. Sanacija divljih odlagališta,
u iznosu 112 000 eura, Centar za gospodarenje otpadom Bečovanja Sanska Holding su financirani iz gradnje Kolos, znači to se radi temeljem ugovora koji je potpisan još, a čini se 19. godine, između županije Kolosa i gradova koji gravitiraju odlaganje otpada u Kolos, to su grad Otočac, općina Vrhovine, Plitvička jezera i Brinje. I taj radi se na način, ova pretovarna stanica ovdje su financirani za izgradnje Kolosa, da 50% tih predviđenih troškova za izgradnje toga i učešće županije grada je, da županija financira sa 50%, a ovi gradovi i općine koje sam nabrojio, znači u onom postupku koliko imaju komunalnog otpada. I taj ugovor je, čini se neki dan to pitanje, ugovora radi zaštenja u izvođenju radova, povećanja cijena, znači nisam mogu dobiti izvođa u onom 2018. godine, što je logično, tako da grad učestvuje u financiranju toga. Pretovarne stanice pod glava, društvena djelatnost, kultura i sport, financiranje u prvih 6 mjeseci sa 134 000 eura, odnosi se na financiranje udruga preko javnog poziva, stipendije za studente, donacije vjerskih zajednica, financiranje zajednice sportskih udruga, zajednice tehničke kulture i sl. Ustanove u kulturi odnose se na dva proračunska korisnika i to je Gradsko podkulturno Puško otvoreno učilište u iznosu 208 000 eura, te javna ustanova Narodna knjižnica u iznosu 53 980 eura. Glava ustanova u predškolskom odgoju i obrazovanju, to je dječji vrtić, financiranje znači u prvih 6 mjeseci sa 393 000 eura, što više. Socijalna skrb odnosi se na rashode proračunskih korisnika, Centar za pomoć u kući 39 033 eura. I socijalna skrb